I sestre, većina naših svetaca koje častimo i zazivamo u pomoć bijahu mučenici. Prema Isusovim riječima, nitko nema veće ljubavi od one kad život položi za svoje prijatelje. To je najviši oblik ljubavi koju čovjek može iskazati ili Bogu ili ljudima. Iz te ljubavi prema Isusu umrli su i mučeničkom smrću sveti Fabijan i Sebastijan. Sveti mučenici nam svjedoče da oni koji časno umiru zauvijek žive i da nikakve prijetnje ovoga svijeta ne mogu uništiti svjetlo vjere ili izbrisati snagu Evanđelja. Kroz povijest vidimo da su uvijek na udaru najprije bili pape, biskupi, svećenici, đakoni. Obistinjuje se riječ pisma, udarit ću pastira i ovce će se razbjeći. Progonitelji znaju gdje je potrebno najprije udariti, maknuti vođe, a kad se oni unište, onda je druge lako uništiti. Naša povijest puna je takvih primjera u kojima su proganjani oni koji su mogli voditi i narod i crkvu. Da spomenem na crkvenom području samo blaženog Alojzija Stepinca. Ali to je možda vrijedilo za neke druge vođe. Krista su razapeli, a nije nestalo vjere. Što više, to je bio početak crkve. Ubijali su biskupe i pape, a oni su hrabrili druge vjernike da ustraju u vjeri. Tako se potvrđuje stara izreka kršćanstva, da je krv mučenika sjeme novih kršćana. Vidimo, crkva je uvijek progonjena. Vjera je uvijek iskušavana. Ljubav na koju nas Isus poziva neprestano se potvrđuje žrtvom. S Kristom dijelimo blagoslov i utjehu, ali i križ. Dijelimo život vječni, ali i tjelesne tegobe i smrt. Po krštenju smo Isusu suobličeni, stoga nas Petar apostol ohrabruje, ne čudite se požaru što bukti među vama, da vas iskuša, kao da je to nešto neobično. Jer pravi cilj progona nismo mi, nego Isus Krist. Prema nauci apostola Pavla, mi mnogi jedno smo tijelo u Kristu. Što više, sam Isus u susretu obraćenja s Pavlom govori: ja sam Isus koga ti progoniš, a progonio je kršćane, crkvu. Tako su crkva i Krist jedno. Zato je odbacivanje Evanđelja odbacivanje Krista. To je, braćo i sestre, svijet u kojem mi živimo. Gledano s kršćanskog stanovišta, sadašnje društvo je zbog odbacivanja Isusa Krista, zbog odbacivanja vjere u Boga, u slobodnom pradu prema dnu. I to vidimo kako iz godine u godinu, na svim razinama, na svjetskim i domaćim, sve tone. Razlog je u nedostatku vjere, u nijekanju svetosti i Božjeg zakona, u nametanju vlastitih prohtjeva. Ako samo makar i površno pogledamo, vidjet ćemo da je svaka Božja zapovjed narušena ljudskom odlukom. Poštuj oca i majku, djeca ostavljaju svoje roditelje, ponekad čak i ubijaju. Ne ubij, zakonito je ubiti ako to državna vlast dopusti ili u pobačaju. Ne sagriješi bludno,
Ozakonjeni su odnosi i veze koji su u potpunoj suprotnosti ne samo s evanđeljem, nego i ljudskom naravi. Ne ukradi, stvoreni su zakoni po kojima se smije tako poslovati da slabiji ostane bez ičega, na cesti. Ne laži, pa laž je postala sredstvo odnosa, politike, medija i gospodarstva. Ne poželi tuđe stvari, slože se zakoni po kojima je zakonito čak poći u rat radi otimanja dobara. Očito je da su danas uzdrmani temelji zdravog društva i čovjeka nedostatkom svetoga, nedostatkom vjere u Boga stvoritelja i suca. Kad nema svetog, sve je dopušteno. Zato se često puta osjećamo poput svetog pisca Siraha u zamkama lažljivog jezika, jer prijevarni jezik i lažljive usne uzrok su mnogih zala koje trpimo u svojem životu i u svojoj domovini, uzrok nesigurnosti i strahova, propadanja nacionalnog bića. I nisu to samo tuđi jezici, to su naši jezici. Taj mi podliježemo lažljivu jeziku smišljajući opravdanje vlastitih slabosti. A braćo i sestre, trebali bismo svjedočiti drugačiji život. No, ne trebamo biti zdvojni. Naprotiv, puni smo nade i pouzdanja, jer povijest nam govori da se sve ljudsko raspada, pa i najjači sa svojim ideologijama prolaze, svijet se vrti, ali Isus Krist ostaje zauvijek kao znak nade i spasenja. Što svijet može očekivati danas od nas kršćana? Ljudima koji su se udaljili od Boga, pa su zato i sami otuđeni, mi trebamo svjedočiti Božju blizinu, mogućnost i potrebu susreta s Bogom u kojem čovjek opet može pronaći sebe. Prisutnost Božja duboko je u čovjeku, ujedno je tajanstvena, ali može se otkriti, prepoznati u vlastitoj nutrini. Svi veliki obraćenici govorili su, ne idi van, vrati se u sebe. To jest, ne tražimo Boga i život tamo gdje ga nema, u stvarima, u događajima, koji doduše mogu proizvesti i neki lažni sjaj i osjećaj moći, ali uvijek ostavljaju prazninu. Vratimo se u sebe, u svoju nutrinu, u dubinu svoje duše, u koju se nekad i bojimo zaviriti, ondje gdje nam je Bog bliži nego što to uopće možemo i zamisliti. Tu ćemo otkriti istinu koja nas oslobađa i život čini smislenim. Naše je dovoditi sve ljude do nade da će naći istinu koja je Krist. Naše je na netrpeljivosti odgovarati ljubavlju, na teškoće strpljivošću, na podjele izgradnjom zajedništva. Naše je svim ljudima, kao braći i sestrama, otvarati putove i načine susreta s Bogom koji se utjelovio. Samo Bog koji je postao jednim od nas u Isusu Kristu jest Bog za koga možemo živjeti i umrijeti. I nema kod toga prisile. Prisila i zakoni ne stvaraju vjernike, nego nevjernike. Bog želi biti slobodno izabran i zato čeka. A tijekom povijesti to čekanje se čini kao da Bog kršćane prepušta svim zlima ovoga svijeta. Ali u vremenu kada svatko griješi bez srama, čak se time i ljudi hvale, to čekanje u kojem mnogi podnose protivljenje jest prilika za svjedočenje naše vjere po kojoj bi udaljeni mogli prepoznati Isusa Spasitelja. Zato tko danas ispravno živi, vrijedan je u Božjim očima. Svjedok je spasenja i nositelj nade za sve ljude. Ili kako Petar piše, stoga oni koji trpe, neka dobrim djelima povjere svoju dušu Spasitelju, neka se ne stide, nego slave Boga. Sveti mučenici su svojim životom i mučeničkom smrću sve nas stavili pred pitanje za koga ili zašto dajemo život. Odnosno, ima li išta tako vrijedno da možemo reći za to se isplati živjeti i umrijeti?
Jesu li tu muž, žena, djeca, domovina, Krist? Jer ako nema ničega za što se isplati do smrti založiti, onda doista nema ničega za što se isplati živjeti, a onda život postaje besmislen. Što danas znači priznati se Božim kao što su to učinili Fabijan i Sebastian? Nije dovoljno izjasniti se vjernikom, kršćaninom ili katolikom u popisu stanovništva. Iako bi zatajenje Krista na službeno pitanje doista bio čini jednak Petrovom zatajenju Isusa u času njegove muke. Potrebno je životom prijanjati uz evanđelje, a to znači štititi život, promicati vrednote evanđelja, čuvati svetost braka, u ovom sveopćem razdoru izgrađivati međusobno povjerenje, imati jakosti za slabe i srca za siromahe, njegovati osjećaj za izgovorenu riječ, odgovornost za zajednicu kojoj pripadamo, za dobro svih ljudi. To znači svjedočiti Krista pred ljudima. Iako mnogi i danas strahuju za svoje živote, nećemo se u strahu ili dragovoljno žrtvovati na oltarima lažne slobode, sebičnih prohtjeva i egoizma ili zbog novca i zbog svega se onda odreći Krista. Jer kao vjernici ne gledamo na to što će samo ljudi reći. Svoje pouzdanje doduše mi stavljamo u ljude, u članove obitelji, u prijatelje, ali iskustva nam govori da nas oni uvijek razočaravaju. Stoga je najvažnije svoje pouzdanje staviti u Boga, jer Gospodin nikada nikoga nije ostavio bez pomoći. Radosni smo i zahvalni Bogu što je naša crkva imala i ima tolike svete, vjernike, laike, koji su u različitim prilikama i mjestima ostvarivali kršćansko poslanje. Pomislimo samo na tolike očeve i majke koji su svojoj djeci prenosili ne samo život, nego i vjeru. Na mlade koji su se svim žarom srca mladenačkog predali Kristu. Sjetimo se tihih suradnika u našim župama, sakristana, voditelja pjevanja, vjeroučitelja i vjeroučiteljica, članova župnih vijeća. Oni su noseći svoj križ, podnosili žrtvu, ostali vjerni Kristu i za sebe ostavili trag svetosti. Kako je lijepo vidjeti kršćanina koji ostavlja iza sebe trag svetosti. Tko god je naime prožet vjerom u Isusa Krista, ustraje u ljubavi, tko svjedoči za istinu i onda kad zbog toga ne prima veću plaću, što više možda gubi i posao, tko od svoje neimaštine pomaže onima koji su u još većoj nevolji nego sam, taj iza sebe ostavlja trag svetosti. To je najbolja obrana crkve danas. To je najbolje navještanje evanđelja i najbolje ispovjedanje Krista. Danas su nam, braćo i sestre, potrebni takvi kršćani i kršćanke. Ima ih i ovdje među vama. Ima ih među vašom rodbinom i u našem narodu. Oni su oni tihi, jedva čujni, jedva vidljivi, a ipak zdravi temelj na ne samo svojih obitelji, nego cijelog društva i zbog njih Bog milosrdno gleda i na našu zemlju. Dok se molimo svetom Fabijanu i Sebastijanu za čvrstoću svoje vjere, stavimo svoje pouzdanje u Boga, jer On vodi naš život i izbavlja od svakoga straha. Nemojmo nikad posustati u činjenju dobra, u svojoj vjeri i u održavanju nade, jer čuli smo Isusa, tko ustraje do kraja, bit će spašen. Zato zajedno s psalmistom govorimo, u njega gledajte i razveselite se da se ne postide lica vaša. Amen.